Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u emisiju na dnevnoj bazi Libertas televizije. Danas je ponedjeljak, 8. Je ožujka, dan kada je u Dobrovačko-Naretvanskoj župani započelo masovno cijepljenje, možemo tako reći, o cijepljenju, o bolesti i o svim saznanjima koje imamo u posljednje vrijeme. Danas ćemo razgovarati s ravnateljima Zavoda za javno zdravstvo, Dobrovnik, doktor Matom Lakićem. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledateljima, a gledateljicama želim sretan 8. ožujka. Hvala u ime svih gledateljica. Evo, ajmo se mi e, vratiti na masovno cijepljenje. Dakle, jutro su 9 sati, e, započela je ta priča u dubrovačko naretanskoj župani. Koliko doza e, cijepljenja je stiglo za tu namjenu i kakav je bio odaziv ljudi? Pa evo, su iskustva vrlo dobra. E, stiglo je 540 doza, odnosno to smo dali na ovaj punkt u Gospinom polju. Dio se već pocijepio, mislim prva polovica, iduća polovica će sad u narednih nekoliko sati. Iskustva se kažem vrlo dobra, ljudi su zadovoljni, sve protiče mirno i tako da evo, prva, prva iskustva su povoljna. E, koliko ljudi je sa tih 540 doza koje će se do kraja dana ljudi pocijepiti, koliko ljudi u Županiji našo je do sada cijepljen? Pa do sada je cijepljeno negdje tisuća, to je bilo do jučer, u stvari evo sa ovim danas će biti preko sedam tisuća procijepljenih prvom dozom. Uh -huh. e, cijepljenje se obavlja, inače e, doktori primarne medicine rade cijepljenje. E, kakvi su planovi za budućnost s ovakvim oblikom cijepljenja, sa masovnim cijepljenjima, koliko doza stiže u našu županiju, malo tih podataka sigurno zanima gledatelj. Znači, cijepljenje obavljaju prije svega epidemiolozi koji su prvi počeli sa cijepljenjem uh -huh. još od prije nove godine i oni dan danas, odnosno mi svi koji radimo, cijepimo. <kuh> cijepi također, u, u bolnica cijepila je svoje uh -huh. radnike, još uvijek cijepi. A ovo najveći, naravno, dio cijepe liječnici obiteljske medicine. Ono, zapravo, sva, sva cijepa koje smo mi do sada dobili, ili je već potrošeno ili će se potrošiti tijekom ovog tjedna, osim nekih manjih doza koje čuvamo za revakcinaciju. Tako da smo, evo, ono što smo zapravo dobili, to smo, možemo reći, potrošili. Ja, brzo to ide. Interes za cijepljenje u našoj županiji je, je, li dobar? Interes je za sada dobar. Još uvijek imamo puno više zainteresiranih ljudi nego, nažalost, doza cjepiva na raspolaganju. Nadamo se da će ovi kroz naredne tjedne, da će taj e, dolazak cjepiva biti nešto veći tako da ćemo moći brže procijepiti ljude e, hoćemo li do sezone moći doći do razine koja je prihvatljiva za reći kao dobra procijepljenost u našoj županiji ipak živimo od turizma e, hoće li se pred nas postavljati nekakvi uvjeti kad govorimo o turizmu i cijepljenju da to još to su još uvijek pitanja koja su nemaju točan odgovor ne znamo Hoćemo li uspjeti, naravno sve ovisno o dozama koje budu presizali, ja se nadam da će doći dovoljno doza da možemo većinu populacije procijepiti kako bi što spremnije naravno dočekali sezonu i onemogućili zapravo virusu dalje širenje. Evo nadamo se, se i mi. E, puno je priča o tome e, prva doza, druga doza, e, koliko doza je dostatno za određene ljude. Nekada nije izašla informacija za one koji su preboljeli virus kao da će biti dovoljna samo jedna doza. E, jedan određeni dio ljudi e, u Hrvatskoj je prebolio koronavirus. Hoće Ko li to možda olakšati e, situaciju sa, sa procjepljivanjem ako je to istina? Pa mi znamo da ljudi koji su preboljeli COVID, neko vrijeme većina njih, velika većina njih je, je imuna na ponovno zaražavanje. Neko vrijeme, vjerojatno čak i duže od pola godine. E, naravno kako istraživanja traju, tako dobijamo nove podatke, ono što kaže iz dan u dan. A što se tiče docijepljivanja, za sad još uvijek se ljudima koji su preboljeli COVID, a prošle više od mjesec dana, savjetuje da se također cijepe protiv COVID-a. E, što istraživanja kažu koliko traje imunitet cijepljenih osoba to također još ne možemo sa sigurnošću znati jer nije prošlo dovoljno vremena od do onih prvih koji su se procijepili međutim prvi rezultati su ohrabrujući vjeruje se da će to da će imunitet trajati možda godinu možda i duže ovaj, tako da za sada je to dosta visoki vidimo po titrovima koji ljudi koji su radili ili titar protutijela nakon cijepljenja, puno je veći taj titar potutijela nego nakon prirodno preboljele infekcije, ali to nekoliko puta veći, tako da vjerojatno će ta imunost biti biti dugotrajnija. Naravno, uvijek je pitanje nekakvih novih sojeva koji će možda zaobići imunološku obranu ovu našu, I, i, ali to ćemo vidjeti naravno što će se događati u budućnosti. Postoji li nekakva teoretska šansa da nas taj prirodni imunitet iznenadi pa da ostane trag, e, trag da je tijelo preboljelo i da nas iznenadi u budućnosti da ta antitijela zaista ne nestanu zauvijek? Pa sve je moguće, dakle nisu nije, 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 nije samo prototijela načina koji naš organizam bori protiv virusa, tu imamo i staničnu imunost dakle i T-linfociti i b su uključeni u imunološke reakcije koje naš organizam brane od od virusa, samo su ova prototijela koja radimo opet samo jedan dio te imunosti koja su dostupna, ajmo reći, ovako za rutinsku, rutinsku pretragu. Ove, ove druge pretrage, recimo neutralizacijska prototijela ili stanična imunost, to se ne radi rutinski, tako da se ali kažem, i oni sudjeluju u, u, u imunološkoj obrani. Koliko je teško u današnje vrijeme odgovarati na brojna pitanja koje vam dolaze, naime sve se više i više stručnjaka na vašem terenu stvari puno je različitih teorija i o cijepivu, i o imunitetu, i o virusu. Koliko se teško nosi s time dok se borite s virusom? E, pa, naravno da je, nije lako ni pratiti za sve ovo dnevne posao oko cijepljenja, oko nabave cijepljenja, distribucije, oko samog cijepljenja, organiziranja cijepljenja, praćenja, kontaktiranja oboljelih e, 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 i kontakata, e, praćenja statističkih podataka. Dakle, to je jedan jedan cijeli svijet podataka i poslova. Naravno da, da nije lako još i pratiti literaturu, ali svakako ove neke najvažnije stvari koje su bitne se uspiju propratiti, a svakako je naš Hrvatski zavod za javno zdravstvo koji redovito to prati, nas obavještava o nekakvim novim, novim dostignućima, novim istraživanjima, pa smo tako recimo nedavno vidjeli da niz istraživanja je rađen na jednoj dozi uh -huh. ovih cjepiva koji su sada dostupne i vidjelo se da ona vrlo dobro štite i nakon prve doze, dakle 80 do 90 čak posto ljudi tako da zato je došlo do pomicanja ovog a, a, druge doze na dvanaest tjedana kod AstraZeneca, odnosno 6-1 kod pfizer zato, zato što je bitno što više pocijepiti ljudi prvom dozom, jer vidimo da je isto vrlo dobar odgovor prvom dozom, pa je onda naravno puno veći efekt kada cijepimo ljude prvom dozom, više njih nego odmah nakon onog minimalnog razmaka cijepi drugu dozu, bolje znači pomaknuti malo da možemo što više ljudi procijepiti u tom periodu. Pogotovo u situaciji kad cijepiva nema dovoljno. Upravo tako. E, različiti proizvođači, različite priče, evo čeka se to rusko cijepivo, e, koliko to može popraviti stvar? Pa svako novo cijepivo sigurno da može popraviti stvar jer će se više ljudi cijepiti. E, vidite da, da svako odobrenje cijepiva ima jedan, jedan, to je jedan proces koji traje neko vrijeme jer je potrebno zadovoljiti određene kriterije koje su već od prije na snazi je li, za, za ljekove, u ovom slučaju za cijepiva tako da ako rusko cjepivo ili neko drugo cjepivo zadovolji te kriterije i dođe na europsko tržište onda sigurno ćemo mi vrlo brzo početi cijepiti s takvim cjepivom i više će se ljudi precijepiti i svakako dođe e, dobro e, jesu li ljudi manje skeptični jesu li ljudi uopće skeptični prema cjepivu evo sad je krenulo cijepljenje pa je situacija čini se nekako drugačija međutim prije nego što je krenula cijela priča puno se govorilo o tome kako se cjepivo razvija kratko ako to nije dovoljno vremena da bi bilo sigurno i slično pa mi znamo da je i prije pojave Covid-a bilo problema sa cijepljenjem dječje populacije iz razloga snaže antivakserske kampanje dakle ljudi koji, koji nemaju pojma o cijepljenju niti o medicini nemaju pojma ni o čemu što je vezano za cijepljenje usuđuju se drugima govoriti da ne cijepe se Dakle, to je vrlo opasno ponašanje koje je dovelo zapravo do skepse među ljudima, potpuno neopravdane, jer vidimo i sada da su ova cjepiva vrlo učinkovita i da ona su zapravo nama praktički sada jedini izlaz iz ove, iz ove situacije koja je vrlo loša. Cijelom za... svijetu, mislim. Ja. Da. Za sada se ne govori o cijepljenju djece, još uvijek. Nisu istraživanja, nisu rađena na djeci. Jedino je Pfizerovo cijepivo rađeno na osobama 16 godina Uh -huh. i stariji, a dok, je, dok su druga cijepiva rađena 18 godina i stariji. E, kako je stanje sad, danas, u našoj županiji? Šest je novo boljelih, e, testirano je nešto manje ljudi ponedjeljak i to tako izgleda. E, je li stanje kod nas zabrinjavajuće? Već tjednima smo prvi u Hrvatskoj po boju Pa svakako je situacija ozbiljna. E, na ovom krajnjem jugu, govorimo ove, par ovih jedinica lokalne samouprave ovdje oko Dubrovnika. Međutim, situacija je ipak u zadnjih zadnji tjedan dana nešto bolja. Znači, nemamo daljnji porast, porast novo On je stagnira čak i lagano pada, kao što recimo u konavlima. Međutim, još uvijek su ti brojevi dosta visoki. Prema tome, treba biti i dalje vrlo oprezan, držati se svih mjera, jer vidjeli smo svako popuštanje i najmanje virus nas vrlo brzo iznenadi i vrlo brzo se počne širiti. E, što je po vam razlog ovom naglom širenju? Je li to možda taj novi britanski soj koji jest potvrđen u našoj županiji? Imali li novih slučajeva? Jesu li poslani novi uzorci? E, mi, smo, mi stalno šaljemo uzorke u Zagreb, nismo dobili rezultate osim ovih koje smo do sad već objavili. <gled> ono što je činjenica da kod nas ima ovaj, taj brzi, brzi, brzo šireći britanski soj, ali ne samo kod nas, nego <gled> praktički cijelo Hrvatsko je već on detektiran. Sigurno da je on odgovoran e, dijelom za brzinu širenja, jednu vrlo nagli porast broja novozaraženja koji koji do sad nismo vidjeli toliko nagli porast, sigurno da, da je on e, suodgovoran. Međutim, primarna, zada, primarna odgovornost je na naravno svima nama koji, e, odnosno onima koji su, koji su zapravo nepredržavanje mjera u većoj mjeri, ja bih rekao. E. Znači, nekakva veća okupljanja u zatvorenom prostoru doveli do toga da naravno da se virus je imao uvjete za širenje, znači on se ne može širiti ako nema uvjete. Ako mi damo uvjete, onda se on vrlo brzo i vrlo lako može proširiti, pogotovo u, u, kada je to brzi soj i kada je se radi o recimo zimi koja je bila prije neka dva tjedna kada je ovo sve započelo i koja je onda naravno kulminiralo s time da, se, da je to vrlo, vrlo brzo, smo dobili jedne, jako visoke brojeve Novo, novo zaraženih. Evo, i, e, moram vas pitati, je li ovaj soj nešto opasniji, je li on nešto e, jači osim toga što se brzo širi, oboljevaju cijele obitelji? Prije da. su bili slučajevi da bi se oboljio jedan član, ostali ne bi. Međutim, sad, onako kako se čini, oboljevaju cijele obitelji Oboljevaju def definitivno cijele obitelje, ali oboljevale su e, ovu zimu i prije pojava ovo brzo širjećeg soja. To je razlika, između kad, kad je bilo ovo ljeto, <clears throat> mi smo često imali jednu osobu, dvije osobe, rijetko cijela obitelj. Sad, dakle, prije pojava ovog soja, vidjeli smo kada je zima, da to je, mislim, sve vrlo lako objašnjivo. Ljeti smo ipak svi više vani, otvorena su stalno vrata, prozori, dakle, prozračuje se prostor, ima sunca, dakle, vitamina D, imunitet je bolji, sve to utječe na to, vlažno zraka je, dakle, sve utječe na to da, se, da virusu onemogućavamo brže širenje. Uh -huh. I zato je sad u zimskom periodu je viđeno, kažem, i prije pojava ovog soja da se, se cijele obitelji, naravno, sad s ovim sojem se još i prije i više to se potvrdilo. Uh -huh. e, je li u ovih posljednjih godinu dana organizacija u Županiji na nivou i ako se ovo ovako nastavi, koliko još možemo izdržati bez problema? što se tiče broja oboljelih zbrinjavanja, brige o oboljelima? Pa za sada još uvijek naša bolnica dobro radi i kapaciteti su još nisu naravno skroz popunjeni, ali mi imamo jedan sekundarni objekt Nadamo koji se opet, da i neće nikad biti. koji se opet može aktivirati naravno ako bude trebalo. Ovaj, tako da vidimo u susjedstvu i u Europi imamo slike kada bolnice više ne mogu primati novo zaražene i moraju ići neke druga druge mjesta. Naravno to apsolutno treba izbjeći ako, ako ikako možemo da se ne dogodi da netko dođe vrata bolnice i da ne može ući, ući u bolnicu, a hitno mu je potrebna liječka pomoć. Tako da zato apeliram na, na, na građane da se pridržavaju mjera da ne idu na veća grupiranja, da nose maske ako već idu negdje gdje je malo više ljudi obavezno maske, distanca, znači sve one mjere koje su propisane, treba ih se držati, pogotovo sad dok je ovako, smo u, u nekakvoj situaciji gdje je svaki čas taj požar koji je bio buknio, koji je sad lagano se gasi, ponovo se može vrlo lako, vrlo lako razbuktati. Ja. Evo, prošle godine bi nekako razgovarali u tonu, dolazi nam to vrijeme, dolazi nam ljeto, nadali bi se da će virus nestati, no na... dokazalo se da nestao nije, da su se čak pojavili i novi sojevi. A ako se ovako e, nastavi što bi po vama bilo najbolje učiniti? Možda potpuno zatvaranje, što bi nam moglo spasiti sezonu ako se ovako nastavi? Pa dobro, ono što je činjenica, to smo vidjeli prošlu godinu, da, pardon, da ovaj virus zapravo ljeti se ipak slabije širi. On neće nestati, Tako je. ali će se slabije širiti. E sad, Hoće li e, to dovesti do nekako značajnijeg pada, mi se nadam da hoće. Uz, uz to ako se ljudi budu procijepili, što je ipak evo i sad, mi imamo ovaj, e, nekako, se nadamo da će ljudi koji su se procijepili, dakle većina će biti zaštićena uz oni koji su preboljeli većina isto da će biti zaštićena, tako da se nadamo da će uz ljeto sve to imati efekt na smanjenje broja, e, broja novo zaraženih. Međutim, kaže, virus je vrlo nepredvidiv, i to je jedina stvar koju nikad ne smijemo nikad ga ne smijemo pocijeniti. I nije gotovo dok nije gotovo, a mi smo još daleko od gotove utakmice. Znači, utakmica se još igra, e, virus je još vrlo, vrlo jak, aktivan, tako da i mutira što je, što je najznačajnije. Ono što je bitno, znači, virus nema veliku sposobnost, sposobnost mutacije. Međutim, toliko puno ljudi je zaraženo dnevno, mm -hmm da onda i ta mala vjerojatnost mutacije postaje velika. Da. I zato se javljaju nove mutante. Javljaju se, vidjeli ste u, u, u glavnom, u mjestima, odnosno u, u, na prostorima gdje ima puno ljudi. To je New York, to je, to je Brazil, to je London ili, ili, ili nekakav veći grad. Znači u velikim gradovima naravno jako puno ljudi oboli dnevno i onda taj virus jednostavno ima puno šansi da kroz te greške koje se javljaju prilikom replikacija dođe do nekakvog soja koji će biti je baš takav kakav treba, nažalost, biti da bi se on uspješno dalje proširio. Evo, kad gledamo sve te vijesti o mutacijama, nekako se osjećamo nemoćni. Izgleda da on zaista brzo mutira, međutim, ovo što ste sad rekli, ipak nismo potpuno nemoćni. Zapravo, sad bi se to moglo pridržavanje mjera, dobrim odlukama i dobrim vođenjem spriječiti. Definitivno, dok, dok, god, vi, dok god ima mali ili relativno mali broj oboljelih, mala je šansa da će virus mutirati. Iako uvijek postoji naravno šansa da god on se replicira, postoji šansa da će mutirati. E, zato je pridržavanje tih mjera jako bitno ne samo da bi naravno zaštitili zdravlje i živote ljudi, što je primarna zadaća, nego da bi virusu dali što manje šanse da se da, da dođu one nekako, nekakve mutante koji će biti evolucijski bolje za njega, za preživljavanje, znači najotporniji, najbrži, najbolji opstaju, jel, to je zakon prirode, tako da u principu te mutante koje je jer ako nađe nastane mutanta koja se slabo širi, ona, ona će nestati, nestati zajedno sa, sa ovim, kad taj zadnji čovjek koji ima, kad on ozdravi, ona nestaje jer se ne može dalje širiti, jel. A ova koja se brzo širi, ona će opstati upravo zato što se brzo širi i, i njezina prednost je veća u prirodnoj selekciji i onda, nažalost, te, te lošije, ovaj, ajmo reći, ono su brzo šireće mutante, uvijek prevladaju, jel, na neki način? Ali nekako ne nazire se još uvijek kraj cijeloj priči sa koronavirusom, ali i u prošlosti su slične pandemije trajale tri, četiri godine, nikad ništa nije bilo gotovo za godinu dana. Je li se ja varam? Pa u principu da, mi smo imali i kada je bila pandemijska gripa, ona je isto došla mm -hmm. u više valova. Dakle, i, i one prije gripe od Španjolke koja je isto u više valova. Znači, stvar u tome da virus zaražava ljude, dogod ima ljudi koji su neimuni i dok se on može uspješno širiti. Kad, kad, kad ljudi, recimo prije, kad nije bilo cijepiva, ljudi su preboljevali, kada je velika većina ljudi prebolila ili umrla od, od te bolesti, onda više viruse nije imao dalje na koga širiti. Mi uz to što imamo i te ljude na koje koji su dosad prebolili bolest, imamo i ove koji sad cijepimo i koji stvaraju taj kolektivnu imunost, taj broj ljudi koji, su, koji beden stvaraju da, da. zid prema ovim ostalima koji nisu još Uh, ili cijepljeni ili nisu preboljeli i na taj način sprječavaju mogućnost virusu da prodre i, i širi se jače u populaciji. Tako je. Um, prije zime, prije uh, sezone gripe govorili smo o sudaru dva titana i da bi to moglo biti zaista problematično. To se na kraju nije dogodilo. O kojem smislu? O gripi, gripi. Aha, nije se pojavila da, gripa u velikom da. broju. Gripe, je li imao gripe u našoj županiji? Ne. Uh, na sreću, međutim, to je opet, opet razumljivo. Znači, uh, gripa je bolest koja je uh, ima puno nižu mogućnost zaražavanja nego, nego COVID. Znači, mjere koje smo sad na snazi, koje su stalno na snazi, puno bolje naštite od gripe nego od COVID-a. tome, gripa nije uopće uspjela ući u populaciju i početi se širiti. Znači, covid već mi imamo. Nikad ga nismo istrebili. On je tu među nama i samo naše mjere, ako ih malo popustimo, ne pridržavamo se, on se odmah počne širiti gripa nije uopće uspjela doć znači ako je neko i došao tu nije mu koga zaraziti, jer sve nose maske drže se distanca a kažem gripa se sporije i lošije širi od kovida prema tome mislim da je ta jedna, jedna opće, opće mjere koje smo, o koje smo protiv kovida ovaj, zapravo originalno jeli, zamislili i oni se sprovode zbog kovida sad naštite, štite to smo zapravo i pretpostavljali naravno, da će nas štititi protiv gripe i da, i da neće doći do značajnijeg, evo sad ispada praktički gotovo, da nema uopće, uopće gripe među nama. Evo, znači i ovim mjerama, ovo nam je postalo normalno, u posljednje vrijeme ubili smo gripu. <laughs> Tako je, mislim, ona naravno, gripa i tu, ona znači, će opet dolaziti, ona neće da, nestati, da. ali svakako ove godine ima jako, jako malo. E, to sam vam zaboravila pitati kad smo govorili o imunitetu nam je savima, imunološki, odgovor ljudi koji su preboljeli koronu prema novim sojevima. Ili postoji istraživanja, jesu li ti ljudi sigurni, mogu li se opet zaraziti s nekim novim sojem? Da, postoje, što se tiče ovog britanskog soja, da, on nešto manje štiti ove koji su preboljeli i nešto cijepivo je nešto malo manje učinkovito, ali još uvijek vrlo učinkovito. Dok je kod ovih drugih sojeva, posebice ovog južnoafričkog, Pitanje koliko su i ovi koji su preboljeli i ovi koji su se cijepili, to ćemo tek vidjeti koliko su oni zapravo zaštićeni od tog. I hoće li se na kraju krajeva taj svoj onda na proširiti ili će nastati još neki novi... To je, li to da nova, je li to onda nova bolest? me strah pita to pitanje. Pa da, u principu, naravno, virus ako toliko mutira da zaobiđe našu obranu, Odnosno da ova naša obrana koja je stvorena bilo prirodnom preboljenjem, bilo cijepljenjem, nije učinkovita ili, ili je vrlo malo učinkovita. Uvijek postoji nekakva križna reakcija koja vjerojatno će nas barem djelomično štititi. Samo je pitanje hoće li to biti dovoljno da se taj virus dalje ne proširi ili ne. To sad ostaje da vidimo. Da se ne stvaraju opet novi veliki valovi opet nove da. strašne stvari. Kakve se, kakve se mogu dogoditi Produžen je, produženo je opet je vraćeno trajanje karantene na 14 dana zašto e, dakle vraćeno je samo za osobe kod kojih je utvrđena ova brzo šireća uh -huh. varijanta ili su kontakti uh -huh. naravno osobe kod, kod koje je potvrđena ta brzo šireća varijanta upravo zato da se pokuša i na taj način spriječiti dalje širenje tih brzo širećih varijanti ali za ove ove koji ljudi koji imaju recimo ovaj, no, normalni soj naravno problem je što mi puno čekamo nalaze i onda to već prođe dok mi dobijemo nalaze ali evo nažalost tako je sad situacija kakva je e, koliko ovaj broj koji izlazi vanka točan realan postoji li možda među ljudima strah od nekakvog testiranja, ma ne bih rekla strah, nego ok, korona, vidio sam susjedu, mi nije bilo ništa, ja ću ostati doma, neću se testirati. Je li ima taj broj ljudi? E, ja mislim da je ovaj naš broj kojega mi prikazujemo dosta točan. Naravno da uvijek ima ljudi koji se iz nekog razloga ne žele testirati ili ne misle da je potrebno testirati, imaju COVID ali mislim, po, ja gledam i po broju onih koji se testiraju, mi smo, ta stopa testiranja je jako visoka zadnjih tjedan dana, jako da, visoka, da. jako puno ljudi se, vidjeli ste brojevih po 300 smo i nešto tako, zna biti testiranih dnevno. Tako da, ljudi se stvarno testiraju, sad vidimo da se i na one brzi antigenskima smo imali po 50-70 ljudi se testiralo, od toga je čak i dosta njih bilo negativno. Što znači da su ljudi imali simptome, ali su imali naravno neku drugu bolest. Nije svaka temperatura ili kašalj, COVID, li, naravno, ima i drugih virusa i bakterije i tako dalje, nisu oni nestali, ovaj, samo treba isključiti COVID je li, u ovom slučaju, tako da um, mislim da je taj broj prilično točan. Uh -huh. A dobro, to je dobro, znači da, da držimo Mislim stvar. da da, u našoj županiji sigurno da da. Držimo stvar pod kontrolom. Um, što vi mi mislite, koliko bi moglo ovo još potrajati, kad bi mogli ti e, otvori se tarace kafića, toliko iščekivane, mada ljudi piju kafu, šetaju se, možda to tako nije ni loše. Sad, umjesto da sjednu u kafu i čuzmu kavu, pa prošetaju. Pa, mi se nadamo da će ovaj trend koji, koji sad vidimo, znači lagano stabilizacija i lagani hmm. pad, da će se to nastaviti. Međutim, još uvijek se to kažem, vrlo visoki brojevi, i treba biti oprezan jer ne možemo znati šta će biti sutra ili preko naravno, sutra i hoće naravno. li ponovno ljudi se malo opustiti pa će onda pričekat ćemo još koji dan da vidimo hoće li to. Naravno da ćemo mi ako budemo vidjeli da, da su ti brojevi povoljni da ćemo se otvoriti barjen ovo što, što je do sad otvoreno sigurno jer, jer to nam je zapravo cilj da ipak koliko je moguće ljudima omogućimo život koji su nekad imali koliko god je to moguće koliko god to može biti približno tome što je nekad bilo evo svi mi živimo nova ili način, na ovaj ili onaj način od turizma povezani smo vezani smo za, za turizam e, morat ćemo se potruditi da situacija bude dobra e, jer glas se brzo proširi vanka rezervacije otpadaju i tako dalje i tako dalje najveće naše tržište je britansko gradonačelnik je dao inicijativu da se procijepljenim odnosno cijepljenim britancima dozvoli dolazak u dubrovnik bez prethodne karantene je li to ok pa mislim da da e mi i sada imamo po novim uputama osobe koje su dva puta cijepljene i prošle 14 dana od druge doze, od 14 dana do 3 mjeseca. Znači, u tom razdoblju osoba koja je bila u kontaktu sa oboljenom ne mora ići u samoizolaciju, ali se mora pridržavati strožih mjera, mora nositi FFP2 masku, dakle, pojačane mjere higijene i ovaj, zaštite, ali ne mora biti u samoizolaciji. Kad ćemo prestati nositi maske? Mada smo se naučili na njih, evo. Da, sumnjam da, da ćemo se lako riješiti maski i dogod vidimo i da s maskama se, nažalost, virus širi jer ljudi čini, naravno, dođu doma, skinu maske, neko dođe koji je zaražen, u kuću, naravno, nek se zarazio i onda vrlo brzo se virus proširi unutar obitelji i, i dalje kroz nekakve bliže prijatelje i rodbinu i tako da. Mislim da ćemo još morati neko vrijeme nositi maske. Evo, ja sam prebolila koronu e, i nakon što smo izašli iz izolacije, sretala sam dvije vrste ljudi. E, jedni su oni koji kažu, a s tobom će sad lako, s tobom sam sad sigurna, a druga je ona koja kaže, aha, hm, tek si sad ti opasna, ti si sad prebolila, sigurna si, ali ga možeš prenositi dalje. E, koja je varijanta od te dvije? Pa... Istinita ili negdje u sredini? Pa vjerojatno negdje u sredini, ali je puno bliža ipak ovo i da je da je sigurna ta osoba. Ovaj, zato što osobe koje su preboljeli, kažem, mi, mi recimo u našoj županiji nismo imali ni jedan slučaj reinfekcije, znači ponovne infekcije. Bilo je slučajeva u Hrvatskoj, ima i u svijetu. Ljudi koji su ponovno oboljeli nakon preboljenja, ali kažem, ipak jedna velika većina je, je neko, dajmo reći, duže vrijeme, bar pola godine zaštićena od covid Može li prenijeti, teoretski može, ali mislim da to nije nekakav značajan način, pogotovo ako nosimo recimo maske i tako tu, onda je šansa minimalna i te doze su onda puno manje. Ako i takva osoba eventualno može širiti ili nekakva cijepljena, teoretski te, no. te, te doze su onda vrlo male i čak i da možda obolin, možda ne bi bila teška klinička slika. Evo. ali uglavnom su te osobe, ja bih rekao da su ipak, ipak prilično sigurne. Sigurne, dobro evo za kraj pitanje koliko vam se život u posljednjih godinu dana vama kao epidemiologu zakomplicirao evo nema svaki epidemiolog priliku e, raditi u doba pandemije epidemije da ali pandemije ne baš da zapravo ovo je situacija koja nikad nije zabilježena u ne. svijetu dakle ovakva situacija nije, nije ni mogla biti zabilježena nekad prije jer nije, nije svijet bilo global, globalno selo kao što je danas je i tolika razina komunikacije, interneta, dakle, zrakoplovi koji da. za čas dođe s kraja na kraj svijeta, ljudi su stvarno ono vrlo, vrlo mnogo putovali i Ta, taj turizam je razvijen svuda. Tako da ovakva situacija zapravo, ono smo možda vidjeli u nekim filmovima, ali evo, nažalost, to se dogodilo. Život je naravno se promijenio koji svima nama pogotovo, tako da ne znam, evo, čekamo da ovo sve skupa završi i da se možemo vratiti nekim normalnim stvarima. Biće ovo sve jednog dana i učer, to je sigurno. Hvala vam na gostovanju e, i nadam se drugi put kad budete tu da ćemo e, govoriti o nekim ljepšim stvarima i pobjedama svih virusa koje treba pobjediti. Evo i ja se nadam, hvala. Hvala. E, hvala i vama, dragi gledatelji, ostanite i dalje uz Libertas televiziju i čuvajte se, što drugo reći. Doviđenje.